Je Dnevnik N1 iz studija u Zagrebu. Uživo iz Čazme, posljedice teškog nevremena, kuće bez krovova, prevrnuti automobili, grad bez struje, ozlijeđena djevojčica te muškarac koji je danas pao s krova kuće. U Dnevniku još pogledajte. Zbog naglog porasta vodostaja Kupe u gornjem toku u dijelu Gorskog kotara uvedene mjere izvanrednog stanja. Opasnost od bujica u gotovo cijeloj Hrvatskoj. U Ukrajini poginuo 29-godišnji humanitarac iz Zagreba. U oslobođenom Izjumu ukrajinska vojska otkrila novo groblje s najmanje 440 grobova, uglavnom civila. Saborski odbor za gospodarstvo nakon maratonskog saslušanja zaključio da HERA u slučaju plinske pljačke nije postupala s dužnom pažnjom, te zatražio odgovornost upravnog vijeća. Mađarski članovi uprave INE podnijeli ostavke. Dan uoči zabranjene povorke u sklopu Europride-a u Beogradu, organizatori podnijeli policiji zahtjev za odobrenjem nove rute. Od šetnje ne žele odustati. Stanovnici Čazme zbrajaju štetu koju je prouzročilo jučerašnje veliko nevrijeme. Pravo je čudo da je lakše ozlijeđena samo jedna djevojčica, a danas je jedan muškarac pao s krova, no također nije teže ozlijeđen. Oko petina kuća u gradu i dalje je bez struje. Uništeni krovovi, srušena stabla i prestravljeni stanovnici Čazme. Vjetar je nosio sve pred sobom, a kiša im je poplavila domove. Dok nam opisuje što se sinoć dogodilo, Gora ne može sakriti emocije. Do 3 sata jutro sam slušala, hodala po tavanu, kante metala, kupila vodu i tada vam kaže, spavala nisam i... Sam preteško. U sve ove moje 54 godine ja takvog šta nisam doživjela. Bilo je oluja, bilo je nevremena, ali ovo jučer je samo je nešto zahuktalo. To je u 2 sekunde, ti nisi se mogao snaći, to je sklopilo se nebo i zemlja. Jednostavno, ja sam iz kuće se nisam mogla pomaknuti od šoka, jednostavno da je to moguće tak da se dogodi. Puka sreća je da tijekom nevremena nitko nije teško ozlijeđen, pogotovo u dvorani obližnje osnovne škole, jer se strop urušio u trenutku kada su u zgradi boravile stotine djece. Nastava se odvijala, u školi se nalazilo 320 učenika i to učenika od 5. do 8. razreda, što je nama bilo na neki način sreća, jer su to već učenici koji su prošli određene vježbe spašavanja, evakuacije, pa smo na neki način uspješno izdvojili djecu iz same zgrade, budući da je, kažem, kroz zatvorene prozore nadirala voda u samu učionice i školu. Tako da smo zvali roditelje koji mogu doći po djecu, da dođu po djecu. Ozlijeđenih nije bilo, međutim učenici su bili užasno preplašeni. Bilo je djece koji su doživjeli veliki šok i traume i sa kojima smo trebali zaista posebno imati poseban pristup. Škole i vrtići neće raditi do idućeg tjedna dok se prostorije ne saniraju. Veliku štetu zbrajaju i poduzetnici. Oko 1 milijun kuna stajaće popravak kamiona koje je vjetar prevrnuo. Većina ih je u vlasništvu iste obitelji. Crveni je naš Iveco, bijeli je naš i ova bijela Scania je naša. Zeleni je od kolege koji parkira tu u stanovima živi. Evo da pojasnimo našim gledateljima kolika je zapravo vrijednost tih samih kamiona, kolika može biti šteta. Mi pričamo o desecima, ako ne stotinama tisuća. Mogli bi se reći 1 milijun kuna. S ovim takvim štetama 1 milijun kuna. Za mojeg života ja to doživjela nisam, takav vjetar, takvo nevrijeme. Država obećaje pomoć, no stanovnici Čazme nemaju vremena čekati. Mnogi su u obnovu prionuli sami. Hvala Bogu da je tako, ima puno gori situacija. Ima ljudi, evo u ovoj mojoj ulici imate 10 ljudi bez kuća, bez krova. Skroz bez krova. Mi smo svoje sanirali. Ne očekujemo pomoć od nikoga, ali previše toga ima na terenu.
U sanaciji štete sudjeluje i 400 vatrogasaca. 20% kuća još uvijek nema struju, a voda je zdravstveno ispravna. Kako kiša ni danas ne prestaje padati, kaže gradonačelnik, šteta će biti još veća. 40 kuća je u potpunosti skinuti krovovi zajedno sa drvenom građom koja je na krovovima. Ne znamo podatak, dakle nebrojeno kuća je skinut crijep djelomično, sad u kojem broju kvadrata, kako je eto koga zadesilo. Tu su i gospodarski objekti u domaćinstvima koji su također stradali. Tu je, evo, velim, gospodarski subjekti, škole, dvorana. Jasno je, ona će biti više milijunska. Sigurno je da će biti proglašena i elementarna nepogoda. Da je iza grad Čazme i grad Grubišno Polje, općinu Berek, ali evo još ima nekoliko susjednih općina koje tek utvrđuju štetu, tako da ćemo sigurno u nekoliko dana idućih proglasiti prirodnu nepogodu. Jedna teška noć je iza njih, no ni večeras, kažu, neće biti sna, jer stanovnici Čazme tek moraju popraviti štetu u domovima, a već stiže novo upozorenje. Nevrijeme bi i noćas moglo pogoditi velik dio zemlje. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Idemo uživo u Čazmu, gdje naš reporter Božedar Lončar, koji od sinoć prati posljedice ovog nevremena. Božedare, koliko će trebati vremena da se sanira nastala šteta? Ovoga okrenula na kuću, to onda je puko na pol. Pa kada će se sanirati štete, koliko će trebati? Upitat ćemo mog večerašnjeg gosta, to je Dinko Pirak, gradonačelnik grada Čazme. Evo, gospodine Pirak, kolika je sve ukupno šteta, kada će se sanirati, koliko će dugo trebati? Pa o šteti ne možemo govoriti, jer rano je, jer još nisu procjene napravljene, ali vidljivo da je šteta ogromna, može se mjeriti u milijunima, kako na javnoj infrastrukturi, tako i na objektima naših sugrađana. 40 kuća je potpuno otkriveno, krovova nema, no evo, opet su tu vatrogasci kao i uvijek, i dok je vruće i dok je ovako kao što je danas, bez vatrogasaca to ne ide. Evo, 100 vatrogasaca je danas ovdje sa nama, ovo je logistički i zapovjedni centar odakle se sve događa. Mogu reći da je prilično već intervencija odrađeno. Ima još 50 nekih gdje ljudi traže, zovu. Evo, intenzivno se radi na terenu, tako da vjerujem da ćemo do sutra već prilično toga napraviti i u tijeku noći. Ono što je dobro, struje ima, voda je tu, dakle, ne imamo urednu vodoopskrbu, dakle, sve ide onako kako treba. Dakle, vode ima za piće, ima tople vode, je li se struja vratila u Bosiljevo danas kad smo bili prije par sati, je nije bilo? Struja je skoro u svim domaćinstvima, ima još nekih mjesta gdje ima velikih tehničkih poteškoća, ali to je, sad govorimo o sporadičnom dijelu. Recite mi, kao što ste rekli, samo u školi koju smo danas bili, rekli su mi, milijunska je šteta. Gospođi se tamo prevrtio kamion, ona je rekla 25.000 kuna njoj treba za odtegliti. Jučer su bili predstavnici vlade, bili su dva ministra. Kada se može očekivati konkretna pomoć države za te ljude? Evo, pomoć je već tu. Država je ovdje sa svojim službama i sa svojom logistikom. Ja se nadam da i kasnije bude pomoći u onom naravnom obliku kad će trebati obnavljati objekte. Evo, obećano je, ja evo čvrsto vjerujem da će to biti tako i čestitam i zahvaljujem svima, prije svega vatrogascima, elektrašima koji su dali puno sebe. 10 km dalekovoda je također na zemlji, evo to samo govori o više milijunskoj šteti. Dakle, evo, trudit ćemo se da te posljedice otklonimo i da se vratimo normalnom životu. Eto, samo za kraj, kada i hoće li se do ponedjeljka moći normalizirati rad, dakle, hoće li škola krenuti u ponedjeljak, rad ili sada je funkcionirali recimo gradska uprava, kako funkcionira sada, zapravo život u Čazmi kao takav? Život mora ići dalje i od ponedjeljka, ako Bog da, prestane ovo loše vrijeme. Nadam se da nas neće i poplave zakačiti kako to već ide u nekim mjestima. Još nam samo to treba, ali i škole, evo, od ponedjeljka, vrtići od ponedjeljka dalje redovito. Sanirat ćemo u narednom periodu sve što možemo, dakle, evo, vraćamo se normalnom životu. Ako smijem samo pitati, sinoć, to jest jučer kad je ovdje stigao ministar za vrijeme izjave, bilo je nekog kratkog nagurivanja, netko vas je gurno, je li o to čemu je riječ bilo, je li bilo nešto bilo sporadično? Pa očito je gospodin malo bio pod utjecajem alkohola,
ali evo, to je njegova stvar. Da, emocije su bile velike, hvala vam puno, a s nama je tu još i u društvu glavni vatrogasni zapovjednik, gospodin Slavko Tucaković. Gospodine Tucaković, evo, ima li ovdje elemenata za proglašenje elementarne nepogode, kako onda to ide, kada se proglašava i kada se onda može očekivati državna pomoć? Zaista da ima ovdje elemenata puno, naravno to je nadležnost jedinica lokalne i područne samouprave, dakle ja ono što sam danas prošao, vidio cjelokupni teren, dakle mogu reći samo da sustav ovdje u jedinicama lokalnih samouprava, područne samouprave, dakle župani, gradonačelnici, načelnici, općine, gradovi zaista funkcioniraju i ono što mi je drago da su svi na terenu i upravo pomažu ljudima, pomažu svojim građanima, a da ne govorimo o službama, prije svega vatrogascima kojih je preko 150 danas na terenu, preko 9 je vozila za rad na visini, angažirali smo odmah tijekom jučerašnjega dana 6 županija koje su došle ovdje i dakle stavili smo se na raspolaganje kako to i vatrogasci rade na bilo kakvoj intervenciji. Kraj požarne sezone onda dođe ovako. Pa evo, ja sam se prekjučer vratio iz Splita, danas smo zatvorili operativno vatrogasno zapovjedništvo u Divuljama, nastavljamo nažalost sa svim ovim nedaćama, još kiše imamo, imamo područje Petrinje gdje se također Petrinčica digla, zapravo očekujemo na području Petrinje još također puno ispumpavanja tijekom noći, vidimo ovo na području Gorskog Kotara, Kupu, dakle neće biti mira cijele noći za sve vatrogasce. Koliko je samo ovdje na terenu, imamo li dovoljno ljudi, nažalost za vrijeme ljeta kad smo imali tu požarnu sezonu, vidjeli smo ostali su bili, dakle i kanaderi, dakle u ZTC-u, imamo li sada dovoljno ljudstva, imamo li dovoljno opreme, vozila? Pa mi smo ljudstva imali i preko ljeta sasvim dovoljno, možda je bilo nešto manje kanadera, međutim požarna sezona je odrađena, napravljeno je sve, ja sam uvijek govorim koliko nemamo tehnike, imamo ljudstva, imamo ljudi, imamo vatrogasaca, imamo puno sposobnih i drugih službi i svih koji će mu uvijek pomoći biti u službi svojih građana. Hvala vam puno, gospodine Tucaković. Evo, čuli smo što kaže gospodin Tucaković, čuli smo što kaže gradonačelnik, grad bi trebao od ponedjeljka normalno funkcionirati, svi uvjeti su postignuti za proglašenje elementarne nepogode, sada se naravno očekuje i pomoć države. Hvala ti, bio ovo uživo iz Čazme, Božidar Lončar. Uslijed jake kiše u kratkom roku porastao je vodostaj Kupe, koja je zaprijetila kućama na području Gorskog Kotara. U 24 sata palo je više od 100 litara kiše po četvornom metru, no u Kuželju su poplavljena dvorišta i obiteljske kuće, izlila se rijeka Belica, pritoka Kupe. Zbrajaju se materijalne štete, a Gorski Kotar se sprema i za obranu od poplave. Izvanredno stanje obrane od poplava proglašeno je za selo Kupa, selo Hrvatsko, a na tom području nalazi se nekoliko kuća. Nema dojava o ugroženima. Vodostaj je u jutarnjim satima nabujao malo, ali sad kad smo vidjeli tamo, pričali smo sa pripadnicima Hrvatskih voda i sa policijom, vodostaj pada, znači polagano pada vodostaj. Dvije kuće su za sada ugrožene, ali su to vikendice. Znači nema stalnog stanovništva u tim kućama, kuće su prazne i sad čekamo razvoj situacije i naravno da smo se stavili na raspolaganje. Jedna kuća je dosta blizu rijeke Kupe, ali za sad ona još nije ugrožena i ne bi trebala biti ugrožena, kako su nam rekli iz Hrvatskih voda i policije, tako da... Naš Ranko Stojanac cijeli dan prati uživo obranu od poplava u Gorskom Kotaru. Ranko, trenutno se nalaziš u Brodu na Kupi. Kakvo je sada stanje? Da, ja se nalazim točno na mjestu gdje praktički prestaje cesta i evo Kupa se ovdje spojila sa cestom, sa ovom kupskom magistralom. Stanje je da je kiša trenutačno prestala padat i odmah se i vodostaj rijeke smirio, umirio. Međutim, ovo, kao što si naveo, selo Kupa i Hrvatsko su pod izvanrednim mjerama. Naime, vrlo blizu se bliže svojem maksimumu i rekordu. Primjerice, Hrvatsko je na 396 cm, a 407 je bio rekord Kupe iz 84. godine. Sad u daljini vidimo jedan auto,
koji je pokušao doći i onda je stao. I sad u ovom trenutku doista ne znam da li je odustao uopće od prelaska ovog dijela ceste ili je išao u susjednu kuću po svojem privatnom poslu, ne znam, ali činjenica jest da je tamo na tom dijelu, provjeravali smo jesu neki vatrogasci bili prošli prije, sigurno voda pola metra, znači cesta je potopljena pod vodom i sigurno je pola metra visoka voda. Prema tome, stanje ne možemo reći da je sigurno dobro, a kužilj je još gore, tamo je bilo jako loše, otprilike 6 kuća za sada je poplavljeno. Evo šta kažu ljudi koji su im došli pomoć, postaviti vreće, ali i neki mještani. Branimo kuće, ove najugroženije, najprije ulaze jer je to trenutno prioritet i onda ćemo se povlačiti evo kako bude pitalo evo vrijeme. Nadam se da će prestati padati, evo. Ne treba paničariti, voda je takva kakva je, ali evo, mi smo u pripravnosti bili, ali evo, ovako nije bilo nikad tu, kako stanovnici govore, tako da evo. Znači vreća s pjeskom jedini način? Sve je spremno, da, evo, trenutno je to jedini način da se branimo, evo. Evo vidite, kiša i poplava, voda došla i to je to, ne možeš zaustaviti, riješi šta se da riješiti. Gdje vam je ušlo sve? Ko? Gdje vam je ušla voda? Ušla voda, pa nije još ušla u kuću, ali je ušla evo u podrum, ušla je tamo gdje smo nekad imali staju i evo, to je sve popavljeno. Sad su tu stavili te vreće da se malo zaustavi ako bude još rasla i eto. Je vas malo strah ili nelagodno? A normalno da me je strah, kako mi je bilo strah. Normalno da se čovjek nelagodno osjeća u takvu vodu. Ovo je pritok Kupe koji se zove Bijelica. Neće kao potočić tu kad ide, ne? Prolazi ovuda po sredini i sa svake strane po par metara i to je to. A sad je podivljala kako vidite. Je li vaša kuća ugrožena? Ne, nije. Moja kuća je gore na vrhu sela, na brijegu. Da, bio je to kužel. Mi se vraćamo ovdje u Brod na Kupi. S nama je gradonačelnica Delnice, jer ovo je njezino područje. Katarina Mihelčić, op, u vodu ste ušli skroz. Krenulo je. Krenula je voda. Evo, prošle danas cijeli teren zajedno sa dožupanom Mamolom i vaši dojmovi. Pa, situacija je dosta ozbiljna. Već od jutra kada je krenulo sa zatvaranjem magistrale i velikim odronima koji su bili blizu Hrvatskog, nažalost, evo, počeo je i Kupa izljevati se iz korita, poplavila je odleđena sela i privatne kuće. Da, jer nije samo poplava, tu su i odroni, više odrona na cesti ovdje između Broda na Kupi i Čabra. Tako je, evo ono s čega smo se mi bojali, to je bilo da će se izliti Kupa, međutim kada smo obilazili teren vidjeli smo da su se dijelovi brda srušili na cestu i sada će biti potrebna i mehanizacija i ljudska snaga da se sve to stavi natrag u funkciju. Rekli smo u Kuželju 6 kuća je poplavljeno, međutim mogu li se znati već barem neki prvi razmjeri štete? Pa nama je osim na ovom dijelu same Kupske magistrale odnijelo još nekoliko cesta. Šteta će se tek zbrajati kada ova kiša prestane. Najava je dosta loša, tako da strah me što će nas zateći sutra ujutro. Da, ovo je Kupska magistrala. Podsjetimo, prije nego što je sagrađena cesta između Broda na Kupi i Čabra, išlo se ili preko Slovenije ili okolo od Delnica pa Crni Lug pa Čabar pa okolo do ovih mjesta, do Hrvatskog primjerice. Međutim, trebala se izgraditi jedna zaobilaznica upravo mjesta Kuželj da bi se ovo izbjeglo. Tako je. Nakon 20 godina mjesto Hrvatsko je spojeno sa svojim matičnim gradom, a to su grad Delnice. Ono što je ostalo je zaobilaznica Kuželj koja bi se trebala graditi u što skorijem roku. Građevinska dozvola je ishođena, Županijska uprava za ceste je napravila sve što je mogla da pripremi dokumentaciju. Međutim, 20 milijuna kuna na koliko je procijenjena ta zaobilaznica, teško da će biti izvediva bez pomoći naše države. Nema se novca. Mi kao grad Delnice ne, a Županijska uprava za ceste isto tako na svoj proračun, to bi bilo negdje pa četvrtina njihovog proračuna taj zahvat. Jel pokušava se možda preko Europske unije nešto? Mi ćemo pokušati na sve moguće načine osigurati ta sredstva jer prije svega trebamo povezati naša naselja i da ljudi mogu u svakom trenutku doći do svih institucija koje im trebaju. Praktički ovo je primjer siromaštva Gorskog kotara i države. Pa to je specifičnost koju ne prepoznaju tako često na svim razinama države. Osim što se borimo sa vodom, borimo se i sa zimskim uvjetima. Izuzetno je zahtjevno živjeti u Gorskom kotaru i ovo je danas pokazatelj koliko je priroda za naš život surova.
Ono što je dobro u svemu tome da Kupa se brzo diže, ali brzo i pada. Tako je, evo ja se nadam čim prestanu padaline da će se ona vratiti u korito. To ne znači da neće biti šteta. Mi ćemo pokušati građanima pomoći koliko možemo i sanirati sve ono što se ovih dana uništilo. Hvala lijepo, gospođo Mihelčić. Evo, Ilija, čuo si sve glavne informacije. Dodajmo da je Kupa sada mutna, ružna, smeđa, a do jučer je bila bistra, ljudi su se kupali u njoj, temperatura bila 19 stupnjeva, ima ovdje uzvodno i kupališta. I eto, to je ta Kupa, bit će opet lijepa za nekoliko dana. Ilija. Hvala ti, Ranko. Dodaću samo da Državni hidrometeorološki zavod upozorava da bi sutra Kupa mogla prijetiti karlovačkom području. No, pratit ćemo da kako stanje diljem Hrvatske. Bio uživo iz Broda na Kupi, Ranko Stojanac. Zbog obilne kiše i na području Zagreba obustavljena je nastava u prvoj gimnaziji. Vatrogasci su imali 30 intervencija. U prvoj gimnaziji poplavljeno je 5 učionica. Usred jučerašnjih predavanja u poslijepodnevnoj smjeni zbog kiše je počeo prokišnjavati strop. Kako se voda približavala mjestu gdje se nalaze električne instalacije, isključena je struja, a učenici su preventivno poslani kući. Potom je pukla i cijev u školi. Nastava se danas održavala online. Dok su zagrebački vatrogasci usto imali i uobičajene intervencije poput uklanjanja srušenih stabala i ispumpavanja vode iz stambenih prostora. Nismo uspjeli ni mi ni nadležne službe utvrditi o čemu se radi, međutim danas su utvrdili da je prsnula cijev koja s krova odvodi oborinsku vodu. I ta cijev je jako naprsnula, a s obzirom da je kiše bilo puno, velike količine vode su se izljevale. Stradale su nam dvije učionice, dva kabineta i porta gdje se nalazi ormar za električne instalacije, a naravno onda smo, kad smo vidjeli kojim putem to ide, smo preventivno isključili struju u cijeloj zgradi i prekinuli nastavu. Gledate Dnevnik N1, bavimo se danas i vječnom temom prava na pobačaj. Iako je takozvana progresivna oporba najavljivala da će tražiti da se pravo žene na pobačaj uvrsti u Ustav, makar i referendumom, dolazak jeseni promijenio je stavove nekih. Dio stranaka Ljevice i Centra smatra da prvo treba razgovarati s HDZ-om kako bi se to postiglo dogovorom. Ministarstvo vanjskih i europskih poslova potvrdilo je da je mladi humanitarac iz Zagreba poginuo u Ukrajini. 29-godišnji Zagrepčanin poginuo je u eksploziji protutenkovske mine u utorak prilikom dostave pomoći ukrajinskim obiteljima i braniteljima. Kako javlja Riječki Novi list, riječ je o Andri Fabijaniću koji je bio poznat među domaćim sportašima i rekreativcima kao osobni trener fitnessa. Nažalost, smrtno je stradao u dostavnom vozilu koje je prevozilo sanitetski materijal za ukrajinske borce. Vozilo je na cesti naletjelo na minu i pritom je ranjeno još nekoliko njegovih ukrajinskih kolega. Jučer se trebao vratiti u Hrvatsku. Radio za udrugu iz Dnipropetrovska za heroje koja je dostavljala zavoje i ostalu medicinsku pomoć ukrajinskoj vojsci. Ukrajinske vlasti pronašle su najmanje 440 grobova u oslobođenom gradu Izjumu. Većinom su to novi grobovi, a u njima su uglavnom pokopani civili. Predsjednik Zelenski rekao je da svijet treba vidjeti što se zaista događa i kakve su posljedice ruske okupacije. Otkako je prije tjedan dana Ukrajina oslobodila 4 grada na istoku zemlje od ruskih okupatora, dobre vijesti pretvaraju se u horor. Ukrajinske snage otkrile su masovnu grobnicu kod Izjuma, a prema informacijama lokalnih medija procjenjuje se da je ondje više od 440 tijela. Mučeni su, poneki s vezanim rukama i nogama, a neki i s omčom oko vrata. Da, cijela simja, to je mlada simja. Батько 88-го року народження, дружина 91-го, їх маленька, донечка 2016-го року народження і їхні батьки. У нас є свідчення місцевих людей про те, що вони всі загинули внаслідок авіаудару, скоєного літаками
військової армії Російської Федерації. Україна страхує, да ово ніє єдина, а ніти найвеча масовна гробниця остала након руських злочина і окупації українського територія. Близько 50 осіб на території Харківської області, цивільних, які були знайдені за цей тиждень. Ми не говоримо про масові захоронення, які нам ще придеться тіла звідти підняти. Поліція, війська, стручні тимові з ексгумацію, піротехнічари, као і локальне становництво активно трагаю за локаціями, де би се могли відкрити всі вони, які се тренутно воде као нестали. Ми перевіримо вже завтра, коли це будуть, вже тіла ці будуть підіймати. От, в Ізюмі в нас таких локацій дуже багато. Я маю на увазі Ізюмський район, це і Кам'янка, це і Довгеньке, де були бої. І сталося так, що ці тіла ми ще не забрали. Вчора ми вже відпрацьовували цю локацію. Вчора, позавчора працювали, заважає нам дощ. Сєдініні держави поновно шалю ясну поруку, як від України не одустаю. Прецідник Байден наявив є новий 600 мільйона доларів вріден пакет фінансійської помочі, нам'янен гуманітарної і війної достави. Ненсі Пелосі із Берлина є пак наявила, як оче інституції кад-тад осудити руське злочини у Україні. The war must be won. Russia must be held accountable for the atrocities they are committing against little children, using rape as a weapon of war, hunger as a tool of war, and the rest. But they must be held accountable. And I was encouraging to hear how Ukraine is documenting the crimes against humanity that are taking place there now. Vladimir Putin boravi u Uzbekistanu na regionalnom samitu. Ondje se sastao i s indijskim premijerom Modijem, koji ga je pokušao upozoriti da nije vrijeme za rat, jer vlada glad i kriza energentima. A prema pisanju uzbekistanskih medija, Putin mu je odgovorio da Ukrajina ne želi odustati, a ne on, smatrajući kako je dio Ukrajine ruski. Ukrajina i dalje nastavlja vraćati okupirani teritorij, pa se tako ukrajinska vojska probija sve dublje u okupiranu regiju Luhanska, gdje su danas, javlja Guardian, ubili najmanje petero proruskih čelnika koje je imenovao vrh Moskve. Mirela Bačić-Jelić, N1. Potrošačke cijene u Hrvatskoj porasle su u kolovozu 12,3% u odnosu na isti mjesec prošle godine, pa se tako inflacija zadržala na najvišoj razini od kada Državni zavod za statistiku vodi te podatke. Ponajviše je to posljedica rasta cijena goriva i hrane. Cijene dobara i usluga za osobnu potrošnju mjerene indeksom potrošačkih cijena u kolovozu su u odnosu na srpanj porasle 0,1%, dok su u odnosu na kolovoz prošle godine skočile, kao što smo rekli, 12,3%. Tako je rekordna inflacija zabilježena drugi mjesec zaredom. To je ujedno već četvrti mjesec zaredom kako su potrošačke cijene na godišnjoj razini porasle po dvoznamenkastim stopama. Nakon jučerašnje prometne nesreće u kojoj su na pružnom prijelazu poginule mlada žena i dvoje maloljetne djece, ponovno se aktualiziralo pitanje signalizacije na takvim mjestima. U posljednjih 5 godina na pružnim prijelazima poginulo je 38 osoba. Mnoge su se tragične nesreće dogodile na mjestima s višom razinom sigurnosti od običnog prometnog znaka, pa je očito potrebno raditi i na osvještavanju ljudi da je vlak, nažalost, uvijek brži. Ovakav prijelaz zaštićen samo Andrijinim križem i znakom stop u Zagrebu koriste samo radnici HŽ-a na ranžiranom kolodvoru. No većina takvih, za sve ostale označenih samo prometnim znakovima, je u manje naseljenim mjestima. Od oko 1500 u Hrvatskoj 60% takvih, pa su mnogi uvjereni da bi bilo sigurnije da ih je što manje. Neke mjere, strože mjere. Po nama trebalo, a sad ako je tako, taj Andrijin križ za njih dovoljan, onda... Ipak za zvučne signale i rampe i na 40% prijelaza mnogi ne mare i svejedno prelaze. Bilo je slaloma i automobilom, prebijali su se branici, a i pješaci uvijek nemaju mnogo strpljenja. Spuste rampu 5 minuta prije nego što se uopće bude vlak. A i stanica je tu sa svake strane. Neće vlak provjeriti pored stanice, mislim, vidite vlak. Ovdje sam vidio gdje prolazi ovako kad je spuštena ova rampa. Ovdje se dosta nezgoda dogodilo, to vi znate sigurno. Onaj ko ne poštuje saobraćajne propise, on neće poštivati
ni tad, ni sad. U posljednjih 5 godina na prijelazima je ukupno poginulo 38 ljudi, od toga 14 na prijelazima koji imaju samo prometne znakove, a 21 osoba na onima s višom razinom sigurnosti. Pa u sindikatu željezničara zato smatraju da odgovornost leži na kombinaciju i sustava i onih koji ne poštuju pravila. Doista mislim da bi svi skupa, znači pored same HŽ infrastrukture, možda zajedno u suradnji sa lokalnom upravom, sa civilnim sektorom, trebali podići malo razinu same svijesti u prometu, da ljudi moraju shvatiti da vlak ne može stati, nažalost, tako brzo kao što se može zaustaviti automobil. Željezničko-cestovni prijelazi s kojom god vrstom zaštite crne su točke na prugama, pa u Agenciji za sigurnost željezničkog prometa nisu zadovoljni. I dok istražitelji u svoja izvješća često uz ljudski faktor dodaju da i neadekvatno označeni prijelazi pridonose nesrećama, u Agenciji kažu sigurnost trenutno nije na zavidnoj razini. Pa sigurno najveću po kategoriju, ako govorimo nešto zeleno, smeđe, žuto, crveno, da su one u crvenoj ovoj. Mi bi bili najsretniji da imamo što više tih aktivnih ŽCP-a, to znači to su ŽCP-i koji imaju elektroničko upravljanje. Agencija je više puta, kažu, izdavala preporuke i razgovarala sa HŽ-om. Evo, ja moram reći da postoje nekakvi ipak pozitivni pomaci. Godinu, dvije je pušteno 21 novi modernizirani prelaz. 400 prijelaza planira se obnoviti uglavnom europskim novcem, kažu pak u HŽ infrastrukturi, iako dodaju da to nije garancija da nesreća neće biti. To može samo, kažu, denivelizacija, odnosno da se izgrade pothodnici ili nadvožnjaci. To kontinuirano radimo i nastavit ćemo raditi na svim velikim projektima. Zakon o željeznici kaže na ostalom dijelu pruge da mi ne smijemo raditi denivelaciju, već je to u nadležnosti općina, gradova i eventualno Hrvatske ceste. Planirani tempo obnove željezničko-cestovnih prijelaza je 30 godišnje, tako da se završetak te obnove očekuje kroz 10 godina. Zadnje 30 godina praktično se nije u to ulagalo, jer sad smo počeli značajnije ulagati, znači i u željezničko-cestovne prijelaze, kao i ostale vidove sigurnosti na željeznici. E sad se očekuje u godinu dana da ćemo riješiti cijelu željeznicu. Nećemo, to je jedan dugotrajni proces i ako bude za 10 godina riješeno, bit će jako dobro. Ministar prometa najavio je nedavno 10 sljedeće željeznice i priznao da je ta vrsta prijevoza sustavno zapostavljena. Kaže, bila je to politička odluka jer u isto vrijeme nije bilo novca iz autoceste i željeznice. Rekao je i da ne misli da je to bila politička greška, iako su pruge trenutno prilično zapuštene. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Optužno vijeće Zagrebačkog županijskog suda odlučilo je da Marko Francišković ostaje u pritvoru. Optužnica protiv njega da je poticao na terorizam ipak još uvijek nije potvrđena. Ispred zgrade Općinskog kaznenog suda u Ilici prije početka sjednice okupili su se njegovi istomišljenici koje je snimala i legitimirala policija. Obrana je upozorila da u spisu nedostaje jedan zapisnik o pretrazi, pa stoga smatra da je optužnica protiv Franciškovića neosnovana. Tužiteljstvo tereti Franciškovića za 2 kaznena djela javnog poticanja na terorizam, a njegovu suprugu Lanu i Natka Kovačevića za po jedno kazneno djelo poticanja na terorizam. Ferenc Horvat i Jozef Šimola, članovi uprave INE koje je nominirao MOL, podnijeli su ostavke, unatoč tome što ni na koji način, kako navode, nisu upleteni u nezakonite radnje vezano uz INU, koje su se pojavile u javnosti krajem kolovoza. A Saborski odbor za gospodarstvo, nakon maratonskog saslušanja, zaključio je da Hrvatska energetska regulatorna agencija u slučaju plinske pljačke nije postupala s dužnom pažnjom. Odbor stoga traži odgovornost Upravnog vijeća HERA-e. Nastup prvog čovjeka HERA-e upečatljiv od prve sekunde. Hrvatska energetska regulatorna agencija, dame i gospodo, ne regulira odnose između INE i trgovaca plinom. Sve to stvar tržišnih principa. Prva teza, tvrtka OMS tražila je stručnu računovodstvenu pomoć i to je dovoljno. Stručnu sposobnost dokazivaju sklopnim ugovorom s poslovnim subjektom koji će mu voditi financijsko poslovanje knjigovodstvu računovodstvu povezane usluge. Moraju imati dovoljan broj stručno osposobljenih radnika za obavljanje energetske djelatnosti, što KV vozač definitivno nije. Sljedeća teza. HERA-ina dozvola nije važna u slučaju krađe. Dozvola za obavljanje energetske djelatnosti trgovine plinom nije to nekakav ekskluzivni dokument, nekakav ekskluzivitet, da onaj koji ima tu dozvolu za trgovinom plinom dođe u INU i po defaultu traži 20 milijuna kubika plina.
Trgovalo ih je samo 14. I od tih 14 najveću transakciju ima OMS. Firma sa jednim zaposlenim i sa 20.000 kuna na računu. I nikome to nije upalo u oko. To vi radite. Čemu vi služite? Ako vi, znači, nakon uvida u dnevne transakcije, u mjesečne transakcije, kvartalna izvješća, vi dalje ništa niste primijetili. Žamboki je uporno objašnjavao da nisu trebali vidjeti sumnjive operacije. HERA nije imala nikakve prijave po predmetnim transakcijama. Vi biste trebali odmah danas dati otkaz, jer mi ne želimo imati pod ingerencijom vas koji nemate apsolutno ništa pod vašim kontrolom. Pratimo u funkcioniranju cjelokupnog tržišta, a ne analiziranja pojedinačnih podataka. Dobro. Što će vam onda izvješća, ako ih analizirate? Što s njima? Zbog čega ih prikupljate? Nemojte se sramotiti. Da li mu je barem malo neugodno? Pa kako vas nije sramota? Pa ljudi su ginuli za ovu zemlju. Ok, zahvaljujem kolegi Grmoji. U zraku već danima visi pitanje, tko je na kraju taj koji je skupo platio ovaj plin? Je li to država? U ovom slučaju plin nije napropustio ovaj zemlju. Postoji samo jedno jedino mjesto gdje plin može biti u Hrvatskoj, u okolini. U jednom trenutku državni tajnik okrenuo je leđa HERA-i. Taj koji izdaje dozvolu bi morao znati da nije dao dozvolu za trgovanje. Ja je ne izdajem kao ministarstvo. Je li tako? Tako je. Eto, ja sam sad odgovorio. Jer vi ste bivši. Očito da vi tu stojite sad i vas više nema. Iz izlaganja gospodina Milatića i kolega s HDZ-a, ja sam zaključio da ste vi bivši. Jedini pun razumijevanja za Žambokija danas je bio HDZ-ovac Tušek. Malo artikulirate to promišljenje, imam osjećaj kao da je gospodin na javnom linču. Hoće li to biti dovoljno? Pitanje je, jer konačni zaključak je ipak bio da HERA nije postupala s dužnom pažnjom. Ovaj odbor smatra da je ugrožen interes Republike Hrvatske, te se poziva Upravno vijeće Hrvatske energetske regulatorne agencije HERA na odgovornost. Domagoj Novokmet, N1 Zagreb. Iako je takozvana progresivna oporba najavljivala da će tražiti da se pravo žene na pobačaj uvrsti u Ustav, makar i referendumom, dolazak jeseni promijenio je stavove nekih. Dio stranaka ljevice i centra smatra da prvo treba razgovarati s HDZ-om kako bi se ta izmjena unijela dogovorom u Saboru, iako je HDZ već najavio da o tome ne želi razgovarati. Zbog slučaja Mirele Čavajde, kojoj država nije htjela omogućiti prekid trudnoće, iako je njezin plod bio teško bolestan, na ulice hrvatskih gradova izašle su tisuće građana. Oporbene stranke tada su tražile hitno unošenje prava na pobačaj u Ustav, vladajući HDZ to nije smatrao potrebnim, pa se spominjao i referendum. Stranke Centra i Ljevice danas nemaju isti stav po tom pitanju. Na jednoj su strani Možemo i Socijaldemokrati, a na drugoj SDP, Glas, Fokus i IDS. Kada bude vrijeme, odnosno kada se vlada očituje o našem pitanju, mi smo potpuno spremni pokrenuti i ovaj vid borbe za to pravo. Mi vjerujemo da je Hrvatska civilizirana zemlja još uvijek i da nema nikakvog straha oko toga hoćemo li ili nećemo uspjeti organizirati dovoljan broj ljudi da se potpisi prikupe. HDZ ima problema sa svojim zastupnicima i to u klubu HDZ-a ne može proći. A da bi to ušlo u Ustav, institucionalni način, treba 101 ruka. Pa gdje nam je 101 ruka? To neka imaginarna stoji jedna ruka. Što se tiče razgovora s HDZ-om, mislim da su oni bili vrlo jasni da oni to pitanje ne žele u Ustavu i mislim da se tu nema šta čekati i mislim da trebamo ići na referendum. U platformi Možemo misle da referendum nije najsretnije rješenje. Oni bi prvo razgovarali s HDZ-om. I onda nakon toga, ako ne uspijemo riješiti niti ustavni, niti zakonodavni okvir, naravno da onda ostaje i opcija referenduma. Spinovi koji se sada vrte da je opozicija od toga odustala su krajnje netočni. Dakle, krajnje netočni. Mi kontinuirano i dalje na tome radimo. Zanimljivo i bivši članovi SDP-a, sada članovi druge stranke, Socijaldemokrata, smatraju kako prva opcija mora biti razgovor s HDZ-om. Ne mislimo da bi nužno trebalo ići na referendum, dalje dijeliti i polarizirati hrvatsko društvo oko nečeg o čemu očito postoji veliki visoki
stupanj konsenzusa. Iz HDZ-a danas nitko nije htio pred kamere, ali su nam iz njihova saborskog kluba poručili sljedeće. HDZ-u je važno da je zakon koji je na snazi od 1978. godine u skladu s Ustavom i ne spriječava pravo žena da do 10. tjedna trudnoće pristupe pobačaju. Da je Ustavni sud rekao kako je postojeći zakon protuustavan, to bi bila posve druga situacija. Dok se unutar vladajuće većine ne postigne suglasje, bilo kakav prijedlog zakona o ovoj temi ne može doći na dnevni red Hrvatskog sabora. Ta tema nije bila predmet koalicijskih dogovora ni sporazuma vladajuće koalicije, a nije bila niti u prijedlogu i programu rada vlade. Dakle, HDZ u potpunosti ignorira Ustavni sud koji je još 2017. godine rekao da Sabor u roku od 2 godine mora donijeti novi zakon o pobačaju. Za udruge nema spora, novi zakon treba hitno donijeti te pravo na pobačaj unijeti u Ustav. Idealno bi bilo ako bi se to postiglo političkim dogovorom. Ako ne bude bilo moguće kroz saborsku proceduru, i naša udruga Roda, ali i druge organizacije koje se bave zaštitom prava žena će podržati bilo koju drugu inicijativu, samo da se dodatno zaštiti ono što smo vidjeli da zakonom nije zaštićeno, to je pravo žene na pobačaj. Do dogovora između vladajuće koalicije te stranaka Centra i Ljevice teško će doći, tako da do unošenja prava na pobačaj u Ustav, barem dok je HDZ na vlasti, neće doći. No država ima obvezu u što skorije vrijeme izvijestiti Ujedinjene narode što je napravila po pitanju nasilja nad ženama u proteklom razdoblju. To se odnosi i na reproduktivna prava. U isto će vrijeme, kako neslužbeno doznajemo, izvješće u Sjeni poslati i udruge. Njihovo će biti diametralno suprotno od vladina, budući da upozoravaju kako bilježimo porast nasilja nad ženama. Ivana Tomić, N1, Zagreb. Već se tjednima u glavnom gradu Srbije stvara napetost i užarena atmosfera zbog najavljenog Europrajda. Protivljenje međunarodnom LGBT događaju jasno su izrazili srbijanski predsjednik kao i Srpska pravoslavna crkva. Uz to povorku je zabranio i MUP, ali organizatori ne odustaju bez obzira na sve, sutra namjeravaju održati prosvjednu šetnju. Povorku su policiji prijavili ponovno, ali čak i ako stigne još jedna zabrana, svejedno će se održati, poručuju organizatori. To će biti protestna šetnja, dakle malo drugačija od onoga što smo mi imali ranije, dakle u smislu da smo htjeli da sve bude mnogo šarenije, mnogo veće, mnogo lepše, te će biti protestni skup. Tužiteljstvo najavljuje da bi za kršenje zabrana moglo biti i sankcija. Više javno tužiteljstvo u Beogradu podsjeća da kršenje odluke MUP-a implicira prekršajnu odgovornost, a u slučaju izvršenja bilo koje kaznenog djela na javnom skupu i kaznenu odgovornost. Vrlo je razočaravajuće ono što tužilaštvo saopštava, budući da mi još uvijek od tužilaštva nismo čuli ni jedan jedini slučaj gdje su oni uhapsili nekog ko preti Prajdu, da su pokrenuli neku istragu prema nekim licima koji bi eventualno pretili Europrajdu, pripremali neko nasilje ili bilo šta drugo uradili. To je ono čime tužilaštvo treba se bavi. Sutra bi se uz Europride mogao održati i skup neformalne desničarske skupine Antiglobalisti, iako je i njega policija zbog, kako kažu, sigurnosne ugroze zabranila. Antiglobalisti su inače proteklih tjedana organizirali takozvane obiteljske šetnje. Nakon jednog takvog skupa prošle nedjelje, molitvu za tradicionalnu obitelj održao je patrijarh Porfirije, koji je rekao da ne žele da itko srpskom narodu nameće svoje vrijednosti. Ali smo i protiv Europrajda kao takvog, jer je očigledno da mu nije samo do šetnje i do provoda. Očigledno je da mu je cilj da preoblikuje društva, a u ovom slučaju kod nas naše društvo, naše vrijednosti, naš način života, a da to mi nismo tražili. Osim crkve, protivljenje Europrideu proteklih je tjedana iskazivao i predsjednik Vučić. Mislim da će se poštovati zakon i odluke Ministarstva unutrašnjih poslova. Stvarno nisam ulazio u sve detalje, ovo je sve što mogu da vam kažem. I neću time da se bavim. Neću da se bavim nametnuto, pokvareno nametnutom temom srpskom narodu koja je također i oni koji su za i oni koji su tako dramatično protiv kao da u pitanju život i smrt. Svi zajedno učestvuju u hibridnom ratu protiv svoje zemlje. Posebno je zanimljivo što je na čelu vlade zemlje koja zabranjuje ovakav događaj upravo pripadnica LGBT zajednice. No Ani Brnabić često se zamjera da za njih nije učinila ništa. Na konferenciji o ljudskim pravima u okviru manifestacije Europride, na kojoj je održala govor, dočekana je zvižducima.
I did not get married. Ja se nisam udala. I'm not in registered partnership. Ja nisam u registrovanom partnerstvu. Ja ne mogu da usvojim svoje dete. Ja nisam jedina gay osoba koja živi u partnerstvu, koja ima porodicu i koja ima dete u ovoj porodici, u ovoj zemlji. Brnabić je istaknula da je ona vjerojatno jedina osoba u Srbiji diskriminirana u obje zajednice. Prisutni su joj poslali jasnu poruku. Kako te nije sramota? Kako, izdala si nas? Kako te... Hoćemo Pride. Uradi nešto. Kaži nešto. Bednice. Drugarice. Lažljivice. Kako si mogla da budeš njim? Što si mu dala da nas rastavi? Unatoč zabrani policije, premijerka poručuje, nitko vam ne može zabraniti da hodate u subotu. Zbog situacije oko održavanja prosvjedne šetnje, veleposlanstva 22 zemalja, među kojima je i Hrvatska, poslale su danas priopćenje u kojem pružaju podršku pripadnicima LGBT zajednice i pozivaju Srbiju da pronađe rješenje koje će omogućiti sigurno i legalno održavanje Europrida. Jelena Bokun, N1. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić uručio je premijeru Mađarske Viktoru Orbanu orden Republike Srbije na Velikoj Ogrlici za izuzetne zasluge u razvijanju i učvršćivanju miroljubive suradnje i prijateljskih odnosa dviju zemalja. Mađari i Srbi imaju zajednički posao, to je obrana južnih vrata Europe, rekao je tom prilikom Orban. Njihov sastanak uslijedio je samo dan nakon što je Europski parlament osudio namjerne i sustavne napore mađarske vlade da potkopa europske vrijednosti i ocijenio da ta zemlja više nije demokratska. Orban je to nazvao dosadnim vicom. Orban i Vučić naglasili su i da se slažu u protivljenju sankcija Rusiji te da slijedi teška zima zbog energenata. Ako je reč o sankcijama, niko od nas nije u lakoj situaciji. Sankcije uvode jači protiv slabijeg. Ali kada pogledam energetske sankcije, onda vidim da smo mi Evropljani zapravo energetski patuljci i uvodimo sankcije protiv energetskog džina. To je sasvim neuobičajena pojava u istoriji. I po meni takva stvar i ne može voditi dobrome. Nama te sankcije čine jako velike štete. Loše su, bolne su, koštaju mnogo, mnogo novaca i prete da će veliki deo naših uspjeha koje smo uspjeli da postignemo u proteklih 10 godina progutati. Viktor je rekao da su obe zemlje u teškoj poziciji, mi smo u malo težoj. Mi smo u malo težoj jer Viktor je uspio unutar organa Evropske unije i ja mu čestitam na tome da se izbori, da može da prima rusku naftu kroz naftovo družba, obezbedio to i za Slovačku i za Češku, ali je to Viktor Orban svojom snagom i svojom borbom uspio da obezbedi za mađarski narod i ne samo za mađarski, već i za Čehe i Slovake. Nas naravno niko ništa nije pitao, pošto nismo deo Evropske unije i mi kao treća zemlja nećemo biti u mogućnosti da uvozimo rusku naftu od novembra mjeseca, koja je danas za 20 do 25% jeftinija od Kirkuka i drugih nafti koje kotacijski možete da uzimate. Dakle, tako da smo i po tom pitanju u problemu. 5 mjeseci nakon što mu je kazališno vijeće odbilo programsko izvješće, smijenjen je intendant splitskog HNK Srećko Šestan. U Splitu su u međuvremenu održani prijevremeni izbori, pa je ta odluka morala čekati novo gradsko vijeće. Novu maratonsku sjednicu Splitskog gradskog vijeća obilježila je smjena intendanta Splitskog HNK Srećka Šestana. Još je jednom pokušao uvjeriti vijećnike da griješe, a onda iznio optužbe na račun kazališnog vijeća. Bilo je tu od samog početka silovanje procedure koje mogu slobodno tako nazvati. Uzaludno se branio Šestan, no vijećnici su bili ustrajni. Razlog je sporni aneks ugovora dirigentu Juri Pučeviću, ali i činjenica da kazališno vijeće nije prihvatilo izvještaj za proteklu godinu. Na kraju je za opoziv bilo 19 vijećnika, a njih 10 protiv. Članovi HDZ-a koji su bili protiv smatraju da je riječ o političkoj smjeni.
Argumenti koji su navedeni za smjenu intendanta jednostavno ne stoje. Također, upitna je sama procedura po kojoj je ta smjena napravljena. Takvu tezu odbacuju vladajući i programski partneri u SDP-u. Pogledao sam sve i apsolutno mi nije bilo jasno iz čega su oni iščitali da je nešto van procedure. Mislim da su to budalaštine o političkoj smjeni, s obzirom da i moram priznati da mi je to pomalo čak i frustrirajuće kad osobe koje su političkim ključem došle na nekakvu poziciju, onda kad iduća vlast im ne ukaže povjerenje, onda se pozivaju na revanšizam, na političke smjene. Šestan ističe kako ga se proziva da je svoju smjenu proglasio političkom stvari jer je član HDZ-a. Nikad nisam otišao spuštene glave, odlazio sa uzdignutog čela ili nakon mandata ili nakon isteka itd. ili na nove dužnosti. Tako se nadam da ću iz Splita, kao što sam došao sa dva kofera, to stalno ponavljam, otići uzdignutog čela. Ovu bi priču mogla dodatno začiniti ministrica kulture, koja je već ranije Šestanovu smjenu okarakterizirala kao staljinističku. Ona smjenu može odobriti izrijekom ili prešutno, ali je može i ne odobriti. Mislim da je ovaj zakon nesretno složen, da ministrica uopće treba potvrđivati intendanta kazališta kojeg jako malim dijelom financira država. Zato i mislim da će ministrica razumjeti da su građani Splita kroz svoje gradsko vijeće donijeli ovu odluku i da će ona potvrditi. Ono što nije normalno da na neki način gradsko vijeće ima pritiske od ministrice i ja iskreno ne želim vjerovati da ministrica neće poštivati volju osnivača, a to je ipak grad Split, i da neće stopirati njegovu smjenu. Kakavu će ministrica donijeti odluku, to stvarno ne mogu ni prejudicirati ni hipotetički odgovarati na ta pitanja. Vidjet ćemo. Ministrica do sada nikada nije iskoristila to pravo. Hoće li taj potez povući u slučaju Šestana i hoće li ovo biti njegov kraj, doznaće se uskoro. Vesela Šegvić, N1 Split. Na kraju dnevnika vremenska prognoza koju je pripremila Teja Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Dok se još zbraja šteta koju je nevrijeme napravilo u više županija, najgore je bilo na području grada Čazme, pomno se prati vodostaj Kupe. Naime, Kupa je naglo porasla, osobito u svom gornjem toku, i to je posljedica lokalno obilnije oborine. Osim toga, Meteoalarm, sustav Državnog hidrometeorološkog zavoda, i dalje upozorava kako je lokalno moguće izraženje nevrijeme. Radi se o tome da je u našoj blizini i dalje ciklona koja se postupno produbljuje i ona će se sutra konkretno sa središtem, svojim centrom, naći upravo nad Jadranom. U takvim okolnostima nastavljaju se ovako vrlo nestabilne, nepovoljne vremenske prilike, tako da će tijekom nadolazeće noći i tijekom subote prevladavati uglavnom oblačno s kišom, lokalno obilnijom, koje može pratiti izraženija grmljavinska aktivnost. Na moru su lokalno moguće nevere, pri čemu u ovakvim uvjetima vrlo nestabilne atmosfere ne možemo isključiti niti mogućnost pojave pijavice. Treba isto tako naglasiti da će vjetar, vidimo ga jasno na ovoj animaciji, upada u oči, stvarati velike probleme. Naime, sutra najprije na sjevernom dijelu obale Jadrana zapuhaće bura i ona će na udare biti olujne pa i orkanske snage. Što se unutrašnjosti tiče, vidimo dominantan sjeverac i sjeveroistočnjak, puhaće uglavnom slabim do umjerenim intenzitetom. Sve skupa naravno odrazit će se i na temperaturne vrijednosti. Tijekom nadolazeće noći vidimo na kontinentu će to biti uglavnom vrijednosti oko 10 stupnjeva, vidimo u gorskim predjelima, dakle oko 9-10 pa do najviše 14 duž obale Jadrana, od 16 na sjevernom dijelu do 21 na području Dalmacije. Sutrašnje vrijednosti osjetno niže u odnosu na temperature do sad, s obzirom da vjetrom sjevernog smjera do naših krajeva stiže osjetno hladniji zrak, tako da će temperature biti uglavnom u rasponu od 10 do 15 na sjevernom Jadranu, od 16 do 21, a na srednjem i južnom dijelu Jadrana od 21 do 27 će biti temperature. Treba reći da će zahladnjeti duž obale Jadrana, spomenula sam da će zapuhati bura koja će svakako doprinijeti dojmu hladnoće, a stvarat će i probleme u prometu. Računajte na to ukoliko će sutra put Jadrana. Nedjelja ipak donosi smirivanje vremena, no vidimo osjetno niže temperaturne vrijednosti, osobito u jutarnjim satima. Kako sada stvari stoje, u ponedjeljak slijedi nova kiša, no čini se da bi ipak
Novi tjedan počeo u nešto stabilnim okolnostima. Slično vrijedi za obalu Jadrana i ovdje tijekom nedjelje smirivanje i pretežno sunčano uz tek manju vjerojatnost za kakav prolazni pljusak ili koju kap kiše. U ponedjeljak ide nova oborina, no vidimo ipak da će od utorka ponovno doći nešto stabilnije vremenske prilike. Bilo je to sve u Dnevniku N1. Sve najnovije vijesti pratite i na našem portalu i aplikaciji N1 Info. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Doviđenja.